Da, ovo je bila jedna od naših loših partija. Nismo dobro ni krenuli u utakmicu. Znali smo da će oni pokušavati s kontrama. Međutim, jednostavno mislim da danas nismo bili pravi. Moramo pogledati gdje smo točnije griješili i čim prije se okrenuti utorku i pokušati to stići, naravno pristići na Kantridi. Vrlo bitan gol, ali ovo je pobjeda cijele momčadi, ovo nije samo to što smo dali gol i svi smo dobro odigrali danas utakmicu, bilo je teško, nam bio apsolutni favorit. Imao je loptu u svojim nogama, međutim mi smo igrali na kontru, polu kontru, na kraju nam se to sve vratilo i hvala Bogu, sad imamo 1-0 i dobar rezultat za uzvrat. Ne razmišlja se o kartonima, tako da dečki su dali stvarno svaki svoj maksimum. Da ima 26 igrača u kadru koji sigurno može uskočiti svaki. Ma mislim da ne može doći do sasjećenja ove finale kupa. To je trofej za koji se mora živjeti, za koji se mora boriti. Znači, maksimalno, ako nisi na tom nivou, znači, na svom maksimumu ne možeš nikog pobijediti, a kamoli ovako dobru Rijeku koju čestitam jer mislim da je zasluženo pobjedu. Da igraju, mi smo igrali neku svoju igru i nama se to, naša taktika nam se na kraju isplatila i imamo dobar rezultat za uzvrat. Neće nam biti lako, moram reći da na Kantridi, iako imamo 1-0 rezultat, imamo i dalje favorit, trebamo čvrsto odigrati pametno da bi na kraju osvojili kup. Nismo odradili što su nas treneri od nas zahtijevali. Nismo od početka bili pravi, od početka utakmice i kako mi znamo, mi smo kući stalno agresivni, stalno napadamo, stalno smo goropadni. Međutim, to se danas uopće nije vidjelo na utakmici. Mislim da moramo dobro proanalizirati ovo i tek je prvo poluvrijeme i mislim da nas Rijeka ne može dobiti u dvije utakmice. Pa jasno, imali smo taj huk s tribina koji nas je vodio do cijega kraja pobjede. Svaka čast svim ljudima koji su došli. Jel, nije mala stvar kada dođe ovako na punice, ovdje bude više naših navijača nego njihovih. I imali smo morali smo jednostavno pobijediti, smo imali taj vjetar u leđa i hvala svima koji su došli ovdje i podržali nas. Nije rekao nam ništa, bio je loš dan i idemo uzeti pobaviti.